to mourn the tragic, very tragic death of a true public servant, Secretary Bronfield. Passed away 28 years ago here in the Dubrovnik with 34 other people, 32 Americans and 2 Croatians. Today we mourn them. We think about them and their mission. Their mission of bringing hope to Croatia after recovering and emerging from a brutal war, their homeland war. They came to bring American hope and American prosperity. Ron Brown bio je u jednoj plemenitoj misiji pomoći Hrvatskoj u napređenju gospodarskih odnosa između Sjedinjenih američkih država i Hrvatske. Nažalost, bio je nasilno zaustavljen u toj misiji. Međutim, siguran sam da bi i on bio danas zadovoljan s činjenicom da je ta misija zapravo uspjela. Evo danas, 28 godina nakon tragične nesreće u kojem se živote izgubilo američko izaslanstvo, dva hrvatska državljanina, prisjećamo se njihove žrtve. Činjeni se da su tada, 3.4.1996. godine, nosili svjetlo nade u Republiku Hrvatsku, zemlju koja je značajno uništena bila tijekom Domovinskog rata i posebno u naš grad koji je tek trebao oporaviti se svih ratnih strahota koje je preživio tijekom Domovinskog rata.